10 loših navika koje uništavaju vaše samopouzdanje. Dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo razgovarati o 10 loših navika koje mogu uništiti vaše samopouzdanje. Samopouzdanje je osjećaj povjerenja u vlastite sposobnosti, kvalitete i prosudbe. Utječe na sve aspekte našeg života, kako se osjećamo prema sebi, kako nas drugi vide, pa čak i kako se ponašamo na poslu ili u školi. Ponekad možda ni ne shvatate da imate neke od ovih navika koje negativno utiču na vaše samopouzdanje. Hajde da zajedno prepoznamo ove navike i naučimo kako ih zamijeniti zdravijim. Broj 1. Zanemarivanje svog izgleda. Dobro je poznato da je važno voditi računa o higijeni i izgledu. Kada zanemarujete svoj izgled, zapravo pokazujete nepoštovanje prema sebi. Ako se ne osjećate dobro u svojoj koži, vaše samopouzdanje će patiti, posebno u društvenim situacijama. Iako se može činiti površnim, briga o izgledu može značajno povećati vaše samopouzdanje. Svaki put kada se pogledate u ogledalo i vidite da ste se potrudili oko svog izgleda, osjećate se bolje. To ne znači da trebate provoditi sate ispred ogledala svaki dan, već da se brinete o osnovnim stvarima kao što su čista odjeća, uredna kosa i osnovna higijena. Kad se osjećate dobro u svom tijelu, lakše je ići kroz dan sa pozitivnim stavom. Na primjer, istraživanja su pokazala da ljudi koji se brinu o svom izgledu imaju veću vjerovatnoću da se osjećaju samopouzdano i sretno. Ovo je zato što briga o izgledu pomaže u izgradnji pozitivnog samopouzdanja i samopoštovanja. Kad se osjećate dobro u svojoj koži, lakše je suočiti se sa svakodnevnim izazovima i komunicirati s drugima. Broj 2. Opsjedanje sitnim manama. Gledate li u ogledalo i odmah primjećujete sitne mane? Ako se stalno fokusirate na njih, to može uništiti vaše samopouzdanje. Umjesto da se kritizirate, pokušajte se usredotočiti na pozitivne aspekte vašeg izgleda i osobnosti. Svi imamo mane, ali to ne znači da trebamo biti opsjednuti njima. Kada se stalno fokusiramo na svoje nedostatke, zaboravljamo sve pozitivne stvari koje nas čine posebnima. Na primjer, možda imate lijep osmijeh ili talent za crtanje. Fokusirajte se na te pozitivne aspekte i pokušajte ignorisati sitne mane koje vam smetaju. Jedan od načina da se nosite s ovim je vježbanje pozitivnih afirmacija. Svakog jutra stanite ispred ogledala i recite sebi 3 pozitivne stvari o sebi. Ovo može biti nešto jednostavno poput volim svoj osmijeh ili danas ću biti hrabra. Ove afirmacije pomažu vam da se usredotočite na svoje snage umjesto na svoje slabosti. Broj 3. Govorite o svojim slabostima. Samokritika može biti korisna, ali previše toga može izgledati kao nesigurnost. Ako stalno pričate o svojim manama, ljudi će to primijetiti i možda će misliti da niste tako sjajni kao što se činite. Umjesto toga, govorite o područjima na kojima želite raditi i pokazujte želju za napretkom. Svima nam je ponekad potrebno da izrazimo svoje frustracije, ali postoji razlika između konstruktivne samokritike i konstantnog omalovažavanja sebe. Kada stalno govorite o svojim slabostima, vi zapravo hranite negativnu sliku o sebi. Ljudi oko vas će to primijetiti i mogli bi početi vjerovati u tu negativnu sliku, što dodatno snižava vaše samopouzdanje. Umjesto toga, pokušajte promijeniti način na koji govorite o sebi. Ako osjećate potrebu da razgovarate o svojim slabostima, usmjerite razgovor na načine kako planirate da se poboljšate. Na primjer, umjesto da kažete nisam dobar u javnom govoru, možete reći radim na poboljšanju svojih vještina javnog govora. Ovaj pristup pokazuje da ste svjesni svojih slabosti, ali i da ste spremni raditi na njima, što je znak samopouzdanja. Broj 4. Pretjerano hvaljenje drugih. Važno je hvaliti druge, ali previše toga može značiti da ih stavljate iznad sebe. Sjetite se svojih talenata i sposobnosti i ne zaboravite da svi imamo različite snage i slabosti. Kada stalno hvalite druge, vi zapravo šaljete poruku da su oni bolji od vas. Ovo može dovesti do osjećaja manje vrijednosti i smanjenog samopouzdanja. Naravno, pohvaliti nekoga za njegov trud ili postignuće je važno, ali treba znati gdje je granica. Previše hvaljenja drugih može značiti da zanemarujete vlastite uspjehe i kvalitete. Pokušajte balansirati pohvale prema drugima s priznavanjem vlastitih postignuća. Na primjer, ako hvalite kolegu za dobro obavljen posao, podsjetite se na nešto što ste vi uspješno završili. Ovaj pristup vam pomaže da zadržite zdravu ravnotežu između hvaljenja drugih i priznavanja vlastitih snaga. Broj 5. Vjerovanje u negativne misli. Svi imamo negativne misli s vremena na vrijeme, ali problem nastaje kada u njih povjerujemo. Ovo može smanjiti vaše samopouzdanje i otežati postizanje ciljeva. Pokušajte ne shvaćati negativne misli previše ozbiljno i fokusirajte se na pozitivne. Negativne misli su normalne, ali ako im dozvolite da dominiraju vašim umom, one mogu uništiti vaše samopouzdanje.
Na primjer, ako stalno mislite da niste dovoljno dobri, vremenom ćete početi vjerovati u to. Ovo može dovesti do osjećaja bespomoćnosti i niskog samopouzdanja. Jedan od načina da se nosite s negativnim mislima je da ih izazovete. Kada se pojavi negativna misao, zapitajte se da li je ona zaista istinita. Na primjer, ako mislite nikada neću biti uspješan, pokušajte pronaći dokaze koji to opovrgavaju. Možda ste već postigli neke uspjehe u životu koje zaboravljate. Fokusiranje na te uspjehe može pomoći u borbi protiv negativnih misli. Broj 6. Pretjerano izvinjavanje. Izvinjavanje je važno, ali ako to radite prečesto, može izgledati kao da nemate povjerenja u sebe. Ne izvinjavajte se za stvari koje nisu vaša krivica ili za koje se ne osjećate krivima. Stalno izvinjavanje može ostaviti dojam da niste sigurni u sebe ili svoje odluke. Na primjer, ako se stalno izvinjavate za stvari koje nisu vaša krivica, drugi mogu pomisliti da niste sposobni ili da nemate kontrolu nad situacijom. Ovo može smanjiti vaše samopouzdanje i dovesti do osjećaja nesigurnosti. Umjesto toga, pokušajte biti svjesni kada se izvinjavate i zašto. Ako primijetite da se izvinjavate bez razloga, pokušajte preformulirati svoje riječi. Na primjer, umjesto da kažete izvini što sam dosadan, možete reći hvala što si me saslušao. Ovaj pristup vam pomaže da izrazite zahvalnost umjesto nesigurnosti. Broj 7. Puštanje drugima da donose odluke za vas. Ako ne znate što želite ili ne vjerujete u svoje odluke, vaše samopouzdanje će patiti. Učite slušati sebe i izražavati svoje želje na pozitivan način. Kada dozvolite drugima da donose odluke za vas, vi zapravo šaljete poruku da ne vjerujete u svoje sposobnosti. Ovo može smanjiti vaše samopouzdanje i dovesti do osjećaja bespomoćnosti. Na primjer, ako stalno tražite mišljenje drugih prije donošenja odluka, vremenom ćete početi sumnjati u svoje prosudbe. Jedan od načina da se nosite s ovim je da počnete donositi male odluke sami. Počnite s jednostavnim stvarima, kao što su izbor hrane ili odjeće, i polako prelazite na veće odluke. Ovo će vam pomoći da izgradite povjerenje u svoje sposobnosti i povećate svoje samopouzdanje. Broj 8. Smanjivanje standarda. Snižavanje standarda može olakšati situacije, ali na duže staze šteti vašem samopouzdanju. Držite se svojih vrijednosti i standarda kako biste se osjećali bolje i samopouzdanije. Kada snižavate svoje standarde, vi zapravo prihvatate manje nego što zaslužujete. Ovo može dovesti do osjećaja nezadovoljstva i smanjenog samopouzdanja. Na primjer, ako prihvatate poslove koji su ispod vaših kvalifikacija, vremenom ćete početi vjerovati da niste sposobni za više. Umjesto toga, pokušajte postaviti visoke standarde za sebe i raditi na njihovom postizanju. Ovo može uključivati postavljanje ciljeva i rad na njihovom ostvarivanju. Na primjer, ako želite unaprijediti svoje vještine, upišite se na kurs ili se posvetite samostalnom učenju. Postavljanjem visokih standarda i radom na njihovom ostvarivanju, povećavate svoje samopouzdanje i osjećaj postignuća. Broj 9. Održavanje toksičnih odnosa. Vaše veze igraju veliku ulogu u vašem samopouzdanju. Ako su ljudi oko vas stalno kritični ili vas omalovažavaju, vaše samopouzdanje će pasti. Okružite se pozitivnim ljudima koji vas podržavaju. Toksični odnosi mogu imati ozbiljan negativan utjecaj na vaše samopouzdanje. Kada ste okruženi ljudima koji vas stalno kritikuju ili omalovažavaju, vremenom ćete početi vjerovati u te negativne komentare. Ovo može dovesti do osjećaja nesigurnosti i niskog samopouzdanja. Jedan od načina da se nosite s ovim je da prepoznate toksične odnose i radite na njihovom rješavanju. Tu može uključivati otvoren razgovor s osobom koja vas povređuje ili čak prekidanje odnosa ako je to potrebno. Također je važno okružiti se pozitivnim ljudima koji vas podržavaju i cijene. Ovi ljudi vam mogu pomoći da izgradite samopouzdanje i osjećate se bolje u vezi sa sobom. Broj 10. Poređenje s drugima. Svi se ponekad porede s drugima, ali ako to radite previše, može uništiti vaše samopouzdanje. Fokusirajte se na svoje jedinstvene kvalitete i podsjetite se da svi imamo različite puteve. Poređenje s drugima je normalno, ali može postati problematično ako se stalno fokusirate na tuđe uspjehe i osjećate se manje vrijedno zbog toga. Na primjer, ako stalno gledate na društvenim mrežama kako drugi ljudi postižu velike uspjehe, možete početi osjećati da niste dovoljno dobri. Ovo može smanjiti vaše samopouzdanje i dovesti do osjećaja zavisti i nesigurnosti. Jedan od načina da se nosite s ovim je da se usredotočite na svoje jedinstvene kvalitete i postignuća. Svako od nas ima različite talente i snage i važno je prepoznati i cijeniti ih. Na primjer, možda ste talentirani u nečemu što drugi nisu i to vas čini posebnim.
Fokusiranje na svoje pozitivne strane može vam pomoći da povećate svoje samopouzdanje i osjećate se bolje u vezi sa sobom. Prepoznavanje ovih navika je prvi korak ka njihovom prevazilaženju. Sa praksom možete zamijeniti ove loše navike pozitivnim ponašanjem i izgraditi jače samopouzdanje. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam like i podijelite ga s prijateljima. Za više ovakvih sadržaja, pretplatite se na naš kanal i kliknite na zvonce za obavijesti. Hvala na gledanju.